Iako je Ban Josip Jelačić od šire javnosti u najvećoj mjeri prepoznat po svojim ostvarenjima u ulozi političara i vojskovođe, on je bio također pjesnik i dramatičar koji je svojim literarnim djelima utjecao na mnoge druge pjesnike i pisce, poput primjerice Ferde Livadića. Kako bi se sačuvao spomen i na ovaj dio Banove osobnosti, održana je manifestacija Festival poezije Ban Josip Jelačić u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić. Tako je, večeras smo na četvrtom festivalu poezije Ban Josip Jelačić za koji dodjeljujemo za najbolje prijavljene autore i njihove pjesme nagradu Koljanik. Ovaj festival je pokrenut u čast našem najpoznatijem stanovniku grada Zaprešića, Banu Josipu Jelačiću. Njemu u čast ne samo kao vojskovođi i banu, nego i poetu, velikom zaljubljeniku u poeziju i lirsko stvaralaštvo, koje možda i nije dovoljno poznato u široj javnosti. Popularnost festivala raste iz godine u godinu, što potvrđuje i veliki broj pristiglih radova iz cijele Hrvatske, a ovogodišnja tema je bila budućnost. Da, nevjerojatno je, stvarno rastemo svake godine sve više i više. Popularnost samog festivala je očita po broju prijavljenih pjesama i autora. Više od 100 ove godine prijavilo se, tako da je žiri imao poprilično težak zadatak u odabiru najboljeg. Pa bilo je posao, to je uvijek nekako ugodan posao, rekao bih, jer je i nama žiriju to bila prilika da nekako otplovimo ili isplovimo iz stvarnosti koja je počesto tako površna, ubrzana, dosadna, i mi smo imali priliku onako stati na tren i uroniti u neke druge svijetove. Tako da smo i mi uživali, doduše imali smo težak zadatak jer je pristiglo zbilja mnoštvo kvalitetnih radova. Između ovog mnoštva radova i autora odabrano je 8 finalista koji su bili pozvani na festival. Če pratim natječaje, volim poslati radove na natječaje, to je uvijek nekakav backfit nama koji pišemo, ako se plasiramo u nekakav izbor za zbornik, znači da radimo dobro. Ako ne dostignemo možda nekakav maksimum na nekom festivalu, znači da moramo još nešto popraviti. Tako da volim konkurirati, a mi smo povezani, imamo te stranice, književne portale gdje pratimo natječaje koji su aktualni. Jedna je bila dosta dugačka, a kako ja pišem dosta dugačke pjesme, rekao nećete slat, jer moram to izbjeći. I sad koje od ove dvije i na kraju kliknem na tu treću. I evo, tu sam. Pozvali su. Napisala sam je za ovu priliku, iako rijetko pišem po, da tako kažem, narudžbi. Ali bila sam inspirirana nekim situacijama u životu, tako u vezi s mojim poslom, jer radim kao nastavnica. Ovdje se tako smislenim i suvislim čini uporabiti naslov pobjedničke pjesme i prozvati pjesnike čuvarima vatre, baš kao što to čini pjesnikinja u svojoj pjesmi o čuvarima vatre, koja traži čuvare, zahvaljujući čijem nestanku su se među ljude uvukla teška, olovna i surova raspoloženja i osjećaji. Između njih upravo je pjesma Davorke Črnčec, naslova o čuvarima vatre, svojoj autorici ove godine donijela nagradu Konjanik, koju je uručila ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, Maja Mikulić. Zapravo moram iskreno reći da je već puno što sam ovdje, što sam među ovim vrsnim pjesnicima, među jakom konkurencijom, tako da ja sam sretna, ako je to odlično. Osim izvođenja pjesama samih finalista, festival je obilovao i glazbenim kao i scenskim nastupima Filipa Merčepa, Katarine Madiraca, Jakoba Filića te Roko Vušković Trija.